Godinama nakon rata u zemljama bivše Jugoslavije predsjednici novonastalih država upućivali su izvinjenja narodima zbog zločina koji su učinili, kako su uglavnom govorili, pojedinci u ime naroda. Prvo izvinjenje zbog stradanja u ratu u Hrvatskoj u Cavtatu kod Dubrovnika 2000. godine je uputio Milo Đukanović. Potom su uslijedila brojna druga. Posljednje izvinjenje, izuzev ovog Tomislava Nikolića, uputio je Boris Tadić u Vukovaru zbog svih nevino stradalih žrtava na Ovčari 1991. godine. Evo izvinjenja svih predsjednika. Ovu priliku želim iskoristiti da u svoje ime i u ime građana Crne Gore, posebno onih koji dijeli moja moralna i šira politička uvjerenja, uputim iskreno žaljenje svim građanima Republike Hrvatske za bol, sva stradanja i sve materijalne gubitke koje im je nanio bilo koji predstavnik Crne Gore. Koje je bilo koji građanin Crne Gore i Srbije učinio ili pričinio ili uradio bilo kome u Hrvatskoj. Koristim priliku da prihvatim ovu simboličku ispriku, a ja sa moje strane mogu reći da se ispričavam svima onima kome su građani Hrvatske u bilo koje vrijeme i bilo kada nanijeli bol ili štetu. Ja želim ovu priliku da iskoristim da se za svako zlo ili nesreću koju je bilo ko u Bosni i Hercegovini pretrpio od bilo koga iz Srbije i Crne Gore izvinim i da kažem da narodi nemaju pravo i da ne smiju da trpe. Pa evo ja sad to kažem. Ja se izvinjavam svima koji su učinili zločin, protiv kojih je činjen zločin u ime srpskog naroda. Ali to nije činio srpski narod, nego su zločinci individualci, odnosno pojedinci. Svim građanima Hrvatske i svim pripadnicima hrvatskog naroda koji su učinili nesrećnima pripadnici moga naroda upućujem izvinjenje i preuzimam za to odgovornost. Duboko žalim što je takva hrvatska politika doprinijela stradanjima ljudi i podjelama koje nas i danas muče. Došlo je novo doba u kojem odlučno treba prepoznati pogreške prijašnjih vremena i hrabro kročiti novim putem. Za svakog nevinog čovjeka kojeg je armija BiH ubila, za svakog nevinog. Evo ja danas izvinjavam. Onoliko koliko sam ja pozvan da se izvinjavam. Evo. Ovdje sam da, poklanjajući se žrtvama, još jednom uputim reč izvinjenja. Da